Dobrodošli u novo izdanje našeg podcasta. Ja sam Irena Ištvanić, savjetnica ravnatelja Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Danas razgovaramo o razvoju andragogije i njezinoj ulozi u suvremenom društvu koje se sve brže mijenja. O današnjoj temi andragogija kroz vrijeme, od antike do cjeloživotnog učenja, razgovaram s gospođom Dragicom Kovčalija, savjetnicom ravnatelja Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Drago mi je i zadovoljstvo sudjelovati u današnjem andragogijskom vremeplovu. Srdačno pozdravljam sve slušatelje, naročito andragoške djelatnike i sve one koje ova tema zanima. Kada danas govorimo o obrazovanju odraslih, često spominjemo cjeloživotno učenje i stalnu prilagodbu promjenama. No, andragogija nije nova ideja. Ne, andragogija nije nova ideja i andragogija počinje, odnosno njena počela su zaista u antičkom vremenu, u tom davnom vremenu koje se danas imamo namjeru svojom refleksijom i promišljanjem malo vratiti, prepoznati u njoj tadašnja počela današnje andragogije, suvremene andragogije i znanosti, iako se kao andragogija, kao pojam ne spominje u antičko doba, niti tadašnji mislioci razmišljaju, govore i bilježe svoje misli o andragogiji i učenju odraslih specifično. Počnimo s antičkom Grčkom. Sokrat, Platon, Aristotel. Što nam oni danas mogu reći o učenju odraslih? Dakle, u Sokratovom učenju i njegovim spoznajama možemo prepoznati suvremene postavke suvremene andragogije i obrazovanja odraslih. Sokratova učenja poznata su po dijalogu, odnosno propitivanju, postavljanju pitanja sugovorniku, temeljem kojih će on sam doći do samospoznaje, do spoznaje i stjecanja znanja. Poznata je Sokratova rečenica "znam da ništa ne znam". I u njoj možemo indirektno prepoznavati zapravo cjeloživotnost učenja, znatiželju koja nas potiče na otkrivanja jer sam spoznao da ne znam. Sve su to skupa također temelji cjeloživotnog učenja i na neki način većom obrazovanošću i znanjem zaključujemo koliko ne znamo i što nas potiče i podsjeća na neki način na moć neznanja i kontinuitet učenja. To je bit Sokratovog učenja koji nam je ostao od razgovora, dijaloga, poticanja što je zapravo danas u sustavu, u nastavi prisutno kao kritičko mišljenje. Platon je donio razinu, naravno kao Sokratov učenik. Sokrat, znamo, nije zapisivao, ali je sve te misli zapisao i razvijao dalje sam Platon, koji u centar svoga učenja stavlja razum, dakle kritičko mišljenje. Prema Platonu znanje je već u samom čovjeku, ali će ga razgovorom, samospoznajem i kritičkim mišljenjem razvijati tijekom cijelog života. Za Platona je obrazovanje proces koji traje tijekom cijelog života. Ponovno ćemo podcrtati elemente suvremenog obrazovanja općenito, obrazovanja odraslih i tako cjeloživotnog učenja. Aristotel je uveo sistematizaciju. Kao učenik Platona, onda indirektno Sokrata, teorijske postavke na neki način važnosti dijaloga, promišljanja, samospoznaje, razuma i kritičkog mišljenja, Aristotel uvodi praktični dio. Za njega se učenje ostvaruje zapažanjem, praktičnom primjenom. Znanje ima punu vrijednost kada se temeljem iskustva i praktičnog dijela životno i stvarno primjenjuje. A što možemo reći o učenjima spomenuta tri velikana antičke misli iz perspektive suvremene andragogije? Pa slobodno možemo reći da su u mislima Sokrata, Platona i Aristotela, pogotovo kada povežemo njihove misli, kao što sam malo prije spomenula, začeci suvremene andragogije, iako se ona kao takva uistinu niti pojmovno, niti znanstveno ne pojavljuje. Danas itekako su te misli aktualne u kontekstu
poimanja cjeloživotnog učenja, naravno u skladu s potrebama vremena i potreba pojedinca, čovjeka i sustava kao obrazovanja kao sustava. Nakon ovih filozofskih misli i antike preskočit ćemo u srednji vijek. Kako je učenje odraslih izgledalo u srednjem vijeku kad formalnog obrazovanja praktički nije bilo? Da, u srednjem vijeku formalnog obrazovanja nije bilo, pa čak niti sustavno organiziranog opismenjavanja osnovnog obrazovanja. Ali stjecanje znanja i vještina itekako je postalo kroz praktičnost, kroz rad u cehovima, kroz šegrtovanje, da danas svakako poznato kroz obrtnička zanimanja, da vrijednost stjecanja znanja i vještina i u srednjem vijeku temeljila se upravo na tom praktičnom dijelu koji svakim danom dobiva sve više na značenju. Možemo li onda reći da je već tada postojala neka forma andragoške prakse, iako neformalna? Da. Rekli smo, forma službena kao sustavna nije postojala, ali ta praktična primjena, praktično učenje, stjecanje kompetencija, iako je sve to skupa suvremenim rječnikom današnjim našim rečeno stjecanje kompetencija, odnosno vještinja, ali zapravo je bitno da je takvo učenje neposredno u svijetu rada bilo usmjereno na životne potrebe, isključivo na životne potrebe. Zanimljivo je da o učenju odraslih govorimo još od antike, ali sam naziv andragogija pojavljuje se puno kasnije. Kada se on pojavljuje? Da, već smo nekoliko puta spomenuli da imamo zaista vrijedne postavke, teorijske postavke od antičkog doba pa sve preko praktičnih u srednjem vijeku. Međutim, pojam je tek u 19. stoljeću, pojavljuje se pojam kao takav, spominje ga pedagog, njemački pedagog Kappa, Andrej Kappa, koji je zapravo uočio da postoji značajna razlika između učenja odraslih i učenja djece, odnosno različitost između pedagogije i andragogije kao takva. Zašto je uočeno u 19. Zašto je to Kappa uočio i odlučio istaknuti različitost baš u 19. stoljeću? Pa upravo iz razloga jer je to vrijeme kad se pojavljuje industrijska revolucija, jel? To je vrijeme kada samo praktična iskustva i stjecanje znanja i vještina više nije potrebno. Razvojem industrializacije potrebna su nova tehnička znanja i vještine, stručno-teorijska postavke i znanstvene. Zbog toga više nije bilo dovoljno učiti samo praktično, nego se pokazala potrebna za organiziranim sustavnim učenjem. Kad govorimo o obrazovanju odraslih, onda u specifičnim programima za učenje od odgovarajućih stručno-tehničkih znanja na prvom mjestu kroz specifične programe. U 18. i 19. stoljeću dolazi do velikih kriza, revolucija. Industrijska revolucija donosi velike promjene. Kako to utječe na obrazovanje odraslih i koja je uloga andragogije u to vrijeme? Vratila bi se trenutak na prethodni odgovor, pa ću samo nadopuniti, ali je nastavno i ovo pitanje. Dakle, sam pojam je spomenuo Kappa, međutim andragogija kao znanost, kao pojam, kao takva potječe od dviju grčkih riječi aner i agos, dakle čovjek i vođenje. To bih slobodno mogla reći s obzirom na refleksiju koju smo do sad prošli od antike do danas. Nikad nije bilo doslovno vođenje. U pedagogiji možemo razlikovati pedagogos, onaj koji vodi dijete, jer je dijete specifično se do određene dobi učenici i vode. Međutim, u obrazovanju odraslih, u andragogiji kao takvo, to je možemo zvati simboličkim nazivom bih rekla, ali ako je išta važno u andragogiji, onda je uvažavanje, odnosno učenje odraslih, uvažavanje odraslih kroz njihova znanja i iskustva, cjeloživotno učenje. Odraslu osobu se pogotovo danas u suvremenom učenju usmjerava, savjetuje i uvažava. A onda idemo sada na to 18. i 19. stoljeće ciljano ponovno.
18. stoljeće, prva industrijska revolucija, 19. stoljeće, druga industrijska revolucija. Jasno da su to vremena snažnih društvenih, ekonomskih, pa onda i osobnih promjena, prilagodbi. U 18. stoljeću, kratko povijesno pogledano rečeno, javlja se parni stroj, razvoj tekstilne industrije, sve manje gubi na značenju vrijednosti onaj praktični manualni rad, manufakturni rad. Sve to skupa izaziva određenu nesigurnost, strah radnika, stanovništva. Nastavno, tako se javlja potreba, izrazita potreba za snažnijim opismenjavanjem stanovništva i sve većim specifičnim obrazovanjem u struci, mogli bismo reći. Međutim, 19. stoljeće koje donosi jaki zamah industrializacije, sve veće i veću masovnu proizvodnju, tu dolazi do još većih društvenih promjena. Zapravo možemo cijelo vrijeme promatrati i nikad zaboraviti da je svako doba industrijskih revolucija i razvoja jedna vrsta društvenih kriza. Bilo ekonomskih, bilo gospodarskih, bilo industrijskih, što se kao tako reflektira, ima posljedicu u ukupnosti raspoloženja, spremnosti u smislu znanja, vještina i novih kompetencija za nove uvjete rada. Mogli bismo slobodno zaključiti da su sve društvene krize na neki način neko dobro doba za razvoj andragogije, jer potiču temeljem straha i nesigurnosti, potiču čovjeka kako znanost, teoriju, tako i obrazovni sustav koji se na svemu tome temelji za novim promišljanjima, saznanjima i osmišljavanju sustava i provođenja obrazovanja u skladu s potrebama gospodarstva i pojedinaca općenito. Mogli bismo reći da ako se prisjetimo tog takvog perioda, nesigurnosti od stroja, hoću li znati, hoću li moći, dakle to 19. stoljeće kao takvo, a onda i početak 20. na neki način nas podsjeća i na naše današnje doba, vrijeme koje slobodno možemo zvati 4. industrijskom, odnosno informacijsko-digitalnom revolucijom. Ispred nas je umjetna inteligencija. Možemo li prepoznati u luditima vezano za umjetnu inteligenciju i suvremene strahove i jasno vidjeti snažnu ulogu obrazovanja i obrazovanja odraslih, odnosno andragogije, upravo u rješavanju tih strahova i što je zajedničko upravo tom vremenu o kojem ste malo prije govorili, odnosno ludizmu i strahovima od umjetne inteligencije danas? Hvala na ovom pitanju. Da, možemo se slobodno prisjetiti tog pokreta koji je bio vrlo snažan i prepoznat je čak kroz likovnu umjetnost u prikazu radnika koji od nesigurnosti i otpora razbijaju stroj. Danas bismo u centar tog otpora i nesigurnosti mogli umjesto parnog kotla ili stroja ili staviti zapravo umjetnu inteligenciju, dakle sve digitalne vještine koje su nam potrebne. Međutim, važno je naglasiti da pokret ludita, koji je do danas ostao simbol otpora prema svemu čemu smo nesigurni, neznanju i što uvijek izaziva strah i nesigurnost, radnici se nisu bunili protiv strojeva. Zapravo, svaki stroj i svaka pomoć uvijek je u sva vremena ljudima, pa tako i danas, dobro došla. Međutim, bitno je prepoznati mogućnosti korištenja, mogućnosti primjene. Ljudi su zapravo bili u otporu, što je opet blisko i prepoznatljivo današnjici, zbog nepoznavanja, zbog neznanja kako primijeniti stroj, a ne i kako ga uklopiti u svakodnevni život i potrebe i osobne i razvoja u gospodarstvu ili znanosti. Isti sinonim danas imamo i situaciju sa umjetnom inteligencijom. Kako ćemo je i u kojoj mjeri spoznati, prihvatiti kao novi alat, kao našeg asistenta,
uz čiju pomoć ćemo zapravo napredovati u daljnjem našem razvoju znanja i stjecanje kompetencija. Puno je sličnosti, ipak postoje li neke razlike u današnje suvremeno doba? O da, postoje razlike. Vidjeli smo u davna doba, imali smo promišljanja, misli, učenja, imali smo vremena praktičnog stjecanja znanja i nismo kroz sva te vremena, sasvim tamo do vremena uspostavljanja andragogije u 20. stoljeću, drugoj polovici 20. stoljeća kao znanosti, imamo andragogiju kao sustav, imamo teoriju andragogijske znanosti, imamo uspostavljene teorije učenja i vrlo razvijenu misao, praksu i iskustvo koja je kroz vrijeme i povijest sagrađena na temeljima o kojima smo govorili. Predlaže da sada iz 19. stoljeća pređemo u 20. stoljeće. Pa moramo spomenuti ime koje se gotovo uvijek povezuje s andragogijom, Malcolm Knowles. Da, evo već prethodno je bilo u kontekstu. Malcolm Knowles u drugoj polovici 20. stoljeća u Americi nije slučajno, itekako je simbolično da je Amerika u to doba prostor, mjesto i vrijeme u kojem se također zbog velikih gospodarskih i industrijsko-tehnoloških napredaka i promjena zahtijevao da došlo je vrijeme, bio je trenutak vremena kada je učenje odraslih bilo izrazito u izražaju, u fokusu. Tada je Malcolm Knowles jasno razlučio i zapravo oblikovao teoriju učenja, današnju teoriju učenja, postavio poznate Knowlesove postavke ili ti principe prema kojima zapravo ih sve možemo prepoznavati u prošlim vremenima, uvažavao da odrasli imaju svoje iskustvo, cjeloživotno obrazovano koje je nužno i neophodno uvažavati, zna obrazovne procese osmišljavati upravo uvažavajući znanje, iskustvo, vještinu. Odrasla osoba, svako tko može prepoznati sam po sebi, uči samo usmjereno, najbolje i najprikladnije kada zna zašto uči, s kojim razlogom, kojom svrhom, kada je odrasle, specifično je za odrasle da oni su najuspješniji u učenju kada se rješavaju stvarni, radni, objektivni zadaci. Možemo li na kraju zaključiti da je suvremena andragogija sinteza spoznaja i učenja grčkih mislilaca prožeta i obogaćena razvojem obrazovne misli i prakse u kontekstu društvenih previranja, gospodarstva i razvoja? Upravo tako. Knowles zapravo povezuje sama počela andragogije sa suvremenim društvenim i društvom i obrazovanjem odraslih. Definirajući tako posve daljnji razvoj andragogije kojoj je cjeloživotno učenje u središtu, a praksa i iskustveno učenje zapravo bit današnjeg učenja obrazovanja odraslih. Onda možemo polako ući i u 21. stoljeće. Možete li nam nešto reći o suvremenoj andragogiji, njenoj ulozi u cjeloživotnom učenju danas? Zasigurno, andragogija danas nije samo znanost o učenju, nego odgovor na društvene, tehnološke, digitalne i osobne promjene koje traže stalno učenje, prilagodbu i refleksiju. Učenje u 21. stoljeću uistinu više nije faza života bilo kojeg pojedinca, nego je trajni proces potreba i pravo svih skupina stanovništva. U fokusu andragogije i cjeloživotnog učenja zasigurno su sve i različite skupine stanovništva, kako radno aktivno stanovništvo sa izrazitim potrebama kontinuirano stjecanje novih kompetencija, naročito u digitalnom području. Zatim populacije starije životne dobi, umirovljenika za koje vidimo da se takvo je vrijeme, takva je realnost, sve više vraćaju u svijet rada
i upravo nove vještine itekako su im potrebne za ponovno uključivanje. Danas više nego ikada dolazi do izražaja činjenica da samo obrazovani i kompetentni zaposlenici te razvijen i s gospodarstvom usklađen obrazovni sustav, a naravno i obrazovanje odraslih, u kontekstu cjeloživotnog učenja pridonose rastu gospodarstva i razvoju stanovništva. Izazov danas suvremena andragogije je i na neki način digitalna andragogija, odnosno specifičnosti učenja odraslih pomoću digitalnih alata i suvremenih tehnologija. U centru bi sustava promišljanja o obrazovanju je zapravo promišljanje, što sam ranije već na neki način i spomenula, kako upotrijebiti suvremene digitalne alate, a da nam one služe kao asistenti. Nijedan, barem i moje mišljenje tako, digitalni alat nije ispred ili misli, čovjekove misli. Koristit ćemo, bitno je i važno prihvatiti ih, ne odbijati, smanjiti strah i stres, jer zapravo svaki takav digitalni alat, pa tako i umjetna inteligencija, bit će na korist i dobrobit u kontekstu pravilnog razgovora, propitivanja, razvoja misli, zapravo vođenja jednog modernog dijaloga na temeljima postavke samog Sokrata. Dijalogom do spoznajem, vođenjem misli i ispunjavanje ideje koja polazi kao takva od čovjeka. Umjetna inteligencija postala naš sugovornik i bitno je znati razgovarati, a ne preuzeti nešto po čemu bi mogla usaknuti naša misao, tako da je kognitivno i kreativno područje ponovno, kao i uvijek, bitno za razvoj suvremenog čovjeka, obrazovanja i zajednice. Mislim da ovom porukom možemo zaključiti naš današnji susret. Hvala vam što ste s nama prošli razvojni put andragogije od antičke misli o učenju do cjeloživotnog učenja i suvremene andragogije. Hvala na pozivu, bilo mi je zadovoljstvo. Poštovani slušatelji, hvala vam što ste bili s nama. Do sljedećeg slušanja nastavite učiti bez obzira na godine.